Čak ni najbolji crtići nisu savršeni, a Peppa Pig je jedan od njih. Pogledajmo neke urnebesne greške koje smo pronašli u Peppi Pig. Kao u epizodi Staklenik djeda praseta. Na kraju epizode, dok djed pas priprema salatu od rajčice, primijetili smo nekoliko smiješnih grešaka. Nakon što je salata gotova, posluži je svima. I kao što ovdje možemo vidjeti, tanjuri svih su puni salate. Ali pogledajte količinu salate koja je ostala u zdjeli. Točno je ista kao i kad ju je prvi put napravio. Djed pas je napravio glitch s beskonačnom salatom od rajčice, a kad su je likovi počeli jesti, u zdjeli su bile samo rajčice. Kada se kamera vrati na sve likove, u zdjeli se pojavljuju listovi bosiljka. Nešto sumnjivo je s tom salatom. U epizodi kad Evi prvi put ide u restoran, primijetili smo mnogo pogrešaka, počevši od šalica na stolu. Isprva jasno možete vidjeti gdje su postavljene, ali samo nekoliko sekundi kasnije, bez da ih itko dotakne, njihovi se položaji iznenada mijenjaju. I to nije sve. Pažljivo gledajte tatu prasca. Nakon što završi s jelom, gudne svoj tanjur prema sredini stola. U idućem kadru tanjur se čarobno vraća na prvotno mjesto. U epizodi Hula Hop pojavljuje se smiješna greška. Djeca uzimaju obruče iz košare, a pridružuje im se i Zoe zebra. Evo problema. Malo prije nije bila u učionici. Osim ako Zoe nije naučila teleportaciju, ovo je očita animacijska pogreška i tu ne završava. Dok se svi igraju s obručima, Zoe opet misteriozno nestaje, kao da nikad nije ni bila tamo. Kao da se pojavila samo za jedan kadar i onda nestala u zraku. U epizodi Zemlja kanjona, dok se svinjska obitelj ukrcava u helikopter gospođe Zec, primijetit ćete da mama prase nosi plave čizme. Međutim, samo nekoliko trenutaka kasnije, dok silazi niz ljestve na brod, njezine su čizme čarobno promijenile boju u ljubičastu. Je li spakirala rezervni par? Ili je ovo još jedan slučaj brze promjene boje u animaciji? Sljedeća greška je pomalo kao čin nestajanja. U epizodi Čamac za spašavanje, Peppa dolazi u luku, a djed Zec izlazi iz otvora broda. Ali nekoliko trenutaka kasnije, kada svi stoje gdje je otvor bio, on je nestao. Nitko ga nije zatvorio ni pomaknuo. Gdje je nestao? Možda brod djeda Zeca ima tajni uvlačivi otvor, ili su možda animatori bili malo prebrzi s trikom nestajanja. I to nije sve. Na početku, poluga na brodu nalazi se znatno dalje od upravljača. U završnici epizode, pri isplovljavanju, poluga se misteriozno pojavljuje pored upravljača. Je li djed Zeko ugradio rotirajuću polugu ili je brod promijenio kontrole tijekom putovanja? U epizodi Kornjača doktorica Hrčak, veterinar, posjećuje djecu i priča o 3 ljubimca koje je dovela. Tijekom razgovora s djecom primjećujemo i Kandi mačku. Kasnije, kad doktorica Hrčak shvati da joj se Kornjača popela na drvo, zove vatrogasnu službu gospođice Zec. Dok vatrogasna ekipa dolazi na mjesto događaja, iza njih je automobil. Problem je što je Kandi mačka na stražnjem sjedalu. Kako je to moguće? Prije smo je vidjeli u učionici, a sada je ovdje u autu. Ovo je stvarno čudna pogreška. U epizodi Kartonska bolnica pažljivo pogledajte kako Peppa pokazuje listove papira. Prvo pokaže gornji list, a na njemu je plavi dinosaur. Ona ga vraća natrag. Zatim uzima list iz sredine i to je zeleni dinosaur. Ona stavlja list na vrh i opet uzima jedan iz sredine. Nije teško pogoditi da je tu plavi dinosaur. Ali ne, to je ljubičasti dinosaur. Peppa nije uzela donji list. Kako bismo vidjeli trećeg dinosaura? U epizodi Sigurnost na prvom mjestu postoji čudan animacijski propust. Kad tata prase otvori sigurnosnu ogradu, pažljivo gledajte. Ona prolazi kroz lica Pepe i Georgea kao da nisu tamo. Sljedeća nije animacijska već logička greška. Kad Peppa i George osiguravaju kuću za bebe, sve prekriju mjehuričastom folijom, što je problem. Kako su uspjeli zamotati viseću lampu? Nema šanse da su ta 2 mala praščića mogla dosegnuti do nje. U epizodi Tatina filmska kamera uočili smo pogreške. Peppa i George doručkuju kad tata prase dobije kameru. Pogledajte ovaj stol. Kao što možemo vidjeti, tu su 2 zdjelice žitarica i 2 čaše soka od naranče. Nekoliko trenutaka kasnije, kad tata prase spusti kameru, zdjelica žitarica i čaša soka nestaju. To nije sve. Kasnije tata prase spaja kameru na televizor da pogleda snimku. Obratite pažnju, kabel je priključen na donji dio televizora.
Kad dobijemo uvećani prikaz televizora, kabel nije vidljiv, ali u širem kadru sobe ponovno se pojavljuje. U epizodi Kylie Klokan, Kylie i obitelj posjećuju Pepinu kuću. Kad dođu do kuće, obitelj Prase izlazi ih pozdraviti. Sada pažljivo pogledajte obitelj Prase. Možemo primijetiti da Peppa i George stoje točno ispred tate i mame Prase. Problem je što, kad se scena približi Peppi i Georgeu, mama i tata Prase nestaju iz kadra, iako smo ih ranije vidjeli odmah iza njih. U ovoj epizodi postoji još smješnija greška. Nakon što Peppa i George upoznaju Kylie Klokana i njezinog brata Joeya, Peppa pokazuje Kylie skakanje po blatnim lokvama. Pogledajte blatnu lokvu, mala je. Kad i drugi likovi uskoče, njezina se veličina čarobno mijenja. Jasno vidimo kako lokva mijenja veličinu. Sada prelazimo na epizodu recikliranje. Kad Peppa dođe do kante za smeće, iznad nje možete vidjeti nekoliko slika. Samo nekoliko sekundi kasnije, slike se čarobno pojave iznad štednjaka. Na kraju, kad mama svinja pokaže Peppi kutije za recikliranje, stvari postanu još čudnije. Kutije stoje desno od hladnjaka, što nema smisla. U svakoj drugoj epizodi hladnjak je uz zid, bez prostora za kutije. U epizodi Djed svinja i računalo, Peppa i George posjećuju baku i djeda kako bi popravili pokvareni sat. Dakle, da bi popravio sat, Djed svinja odlazi u svoju šupu. Sada pažljivo pogledajte. Ako pogledamo odmah iza sata, možemo primijetiti košaru sa salatom. Ali greška je u tome što košara nekoliko trenutaka kasnije čarobno nestane. I to nije sve. Kada Djed svinja napokon popravi sat, košara se čarobno ponovno pojavi. Idemo dalje. U epizodi Ormar za igračke primijetili smo nekoliko smiješnih grešaka, uključujući otvor za pisma na vratima. Samo nekoliko trenutaka kasnije, kad gospodin Zebra otvori vrata, otvor nestane. U sceni gdje Peppa daje Georgeu noge ormara, izgleda kao da joj ruke rastu iz brade. U epizodi Mala prasića beba, kada Chloe iznosi kolica iz šupe, pažljivo promotrite šupu. Isprva je na vrhu zastala, ali u sljedećem kadru nestaje. Još jedna čudna stvar. Kada Peppa istakne da je George muška beba, jasno vidimo loptu pored njih. Ali samo nekoliko trenutaka kasnije, ta lopta potpuno nestaje, kao da je isparila. U epizodi Knjižnica, kada tata Praščić čita Prekrasni svijet betona, mjesec i zvijezde, koje su prije svjetlile kroz prozor, sada potpuno nedostaju. Na kraju epizode Suzy drži svoju knjigu. Ali evo pogreške. Prije je bila zelena, a sada je narančasta. Epizoda Moli mi hvala počinje doručkom svinjske obitelji s djedom i bakom Praščić. Mama Praščić upravo toči sok u Pepinu čašu. Ako bolje pogledate, vrč je skoro pun do gornje drške. Nakon točenja razina soka pada, što ima smisla. Ali evo neobičnog dijela. Kad se mama Praščić okrene Georgeu i pita želi li soka, vrč je iznenada opet pun. Mama Praščić je otkrila beskonačnu grešku sa sokom, a to nije jedina pogreška. U vrtiću Suzy sjedi iza Richarda Zeca i ispred Pepe. No pri približavanju scene ispred nje se odjednom teleportira Edmund Slon. Za sljedeću pogrešku pustit ćemo isičak. Pogledajte možete li je uočiti. Jupi! Ova će sjemena izrasti u prekrasno cvijeće. Jesi li primijetio? Kad djedica Praščić govori o sjemenkama, obrati pažnju na kantu za zalijevanje. Zatim kamera zoomira sjemenke i vraća se na početni kadar. Pogledaj kantu za zalijevanje. Položaj se promjenjuje između kadrova. U ovoj epizodi ima još smiješnijih grešaka. Pogledaj kako djedica Praščić prkosi gravitaciji. Način na koji drži kutiju, sve sjemenke bi se trebale prosuti, ali ispada samo jedna po jedna. Prije je kutija bila puna sjemenki. Čim je ispala prva sjemenka, kutija je napola prazna. Nakon nekoliko sekundi, kutija je opet puna sjemenki. Je li ovo nekakav glitch s beskonačnim sjemenkama? Posljednja greška u epizodi je vrlo čudna. Kad ded Praščić tjera ptice, rukom prelazi preko Pepinog lica, pa izgleda kao da Pepi iz lica raste ruka. Pogledajmo pogreške u epizodi Zubić vila. U ovoj sceni vidi se rub stola, ali tamo nema ničega. Kad se scena odzumira, vidi se tanjuš špageta. Peppa hoda pokraj stepenica, ali ovdje nešto nedostaje.
Nisu li ovdje trebala biti vrata podruma? U nekim epizodama vode u podrum, u drugima su vrata spremišta. I to nije sve. Dok Pepa pere zube, primijeti kako se srce na njezinoj odjeći premješta s jedne strane na drugu. I također u ovoj sceni iza njih nema ničega. Nekoliko trenutaka kasnije pojavio se umivaonik. Sljedećeg dana, čim je sunce izašlo, primijetili smo još jednu pogrešku. Prošli su sati i sunce se popela. Oblaci ovdje nisu se pomakli. To su bile najsmješnije animacijske pogreške u Peppa Praset. Jeste li primijetili još koju smo propustili? Napišite ih u komentarima, možda ih uvrstimo sljedeći put.